već 8. godinu za redom organizira Ured za udruge Vlade Republike Hrvatske. Ja sam Vesna Lendić-Kasalo i odmah na početku zaista željela bih se zahvaliti svim udrugama koje su i u ovim zaista izvanrednim okolnostima otvorile svoja vrata s namjerom da pokažu zainteresiranoj javnosti postignute rezultate i aktivnosti, informiraju građane o svom radu, uslugama koje pružaju i mogućnostima za uključivanje građana u njihov rad. Također koristim priliku zahvaliti se i svim udrugama koje su se odazvale pozivu Ureda za udruge i uz puno ljubavi i entuzijazma pripremile prigodne, zaista raznovrsne i inspirativne video poruke kojima su nastojale prezentirati svoj rad i zapravo pozvale na dane otvorenih vrata udruga, a sve te video poruke dostupne su na YouTube kanalu Ureda za udruge. I prije nego otvorim današnju raspravu, pozvala bih ravnateljicu Ureda za udruge, gospođu Helenu Beus, da nam se prigodno obrati. Dobar dan svima. Zadovoljstvo mi je pozdraviti vas sve na ovogodišnjim danima otvorenih vrata udruga. Kada smo promišljali o ovogodišnjem konceptu Dana otvorenih vrata udruga, nismo ni slutili da ćemo se naći u nekom novom zadanom formatu, jednom jedinom. Međutim, to ne umanjuje uspješnost naših događanja jer imamo zanimljive teme, paneliste, zainteresirane organizacije civilnog društva koje će s nama podijeliti svoja iskustva, predstaviti svoje rezultate, planove, ali i neka moguća rješenja koja će svakako doprinijeti oporavku društva u ovim izazovnim vremenima. Vjerujem da će građani koji su zainteresirani za djelovanje udruga putem naše aplikacije Udruge Info naći zanimljiva događanja gdje će se moći informirati o radu udruga, ali isto tako i uključiti se u njihov rad u svojim lokalnim sredinama. Zahvaljujem svima što su se odazvali ovogodišnjem događanju. Zahvaljujem i organizacijama civilnog društva koje su i u ovim danima otvorila svoja vrata. Ja vas još jedanput sve lijepo pozdravljam, želim uspješnu i konstruktivnu raspravu, a organizacijama civilnog društva još puno dobrih i uspješnih projekata i programa. Hvala Helena. Evo, na današnju raspravu solidarnost u praksi, prevladavanje posljedica kriznih situacija i uloga organizacija civilnog društva, pozvali smo predstavnike i predstavnice nekoliko organizacija civilnog društva koje će nam iznijeti svoja iskustva u prevladavanju posljedica kriznih situacija, posebno u kontekstu ublažavanja posljedica pandemije COVID-19 i potresa sa onim naglaskom A, više potresa u Zagrebu i okolici, i kako zapravo u tim uvjetima provode solidarnost u praksi. S nama su danas, i lijepo ih pozdravljam, Lejla Šehić-Relić, predsjednica Centra za europsko volontiranje, predsjednica Izvršnog odbora Hrvatskog centra za razvoj volonterstva, te osnivačica i direktorica Volonterskog centra Osijek. Lejla, dobrodošla. S nama je također i Marija Juzbašić iz Službe za zaštitu migranata Hrvatskog crvenog križa. Marija, također dobrodošla. S nama je i Mile Mrvalj, osnivač i predsjednik humanitarne udruge Fajter iz Zagreba. Mile, dobrodošli. Tu su nam Katarina Ivče-Farnel, koordinatorica programa udruge za promicanje, koordinatorica programa udruge za promicanje stvaralaštva jednakih mogućnosti Alternator. I tu nam je Miljenka Buljević, suosnivačica i voditeljica udruge za promicanje kulture Kulturträger. Pa evo, dobrodošlica svima. Mi smo predvidjeli da ova rasprava ukupno traje 90 minuta.
Za početak ja ću panelistima postaviti nekoliko pitanja o njihovim iskustvima u prevladavanju posljedica kriznih situacija. Onda ćemo otvoriti međusobnu raspravu u koju će se sa svojim pitanjima, komentarima u zadnjoj trećini raspoloživog vremena moći uključiti i predstavnici još nekih 40 organizacija civilnog društva koji su prijavili svoje sudjelovanje u virtualnoj raspravi uz naglasak da oni nas već sada slušaju i gledaju, a svoja pitanja će moći postavljati putem opcije čavrljanje, odnosno chat, koju i vi možete također pratiti. Ako kliknete ikonicu chat i ono što bih svakako željela napomenuti, da se ova rasprava snima. Nadam se da imamo vašu suglasnost za to i ovu raspravu ćemo objaviti i na YouTube kanalu Ureda za udruge. Pa evo, ako ste suglasni sa ovakvim načinom rada, možemo početi. Vrijeme nam jako brzo prolazi. Nadam se da ćemo ga dobro iskoristiti. I za početak ja bih samo istaknula da je Ured za udruge još u travnju ove godine proveo anketu o procjeni potreba organizacija civilnog društva za mjerama koje je potrebno, zapravo nužno poduzeti za održivost djelovanja organizacija civilnog društva. Na tu anketu odgovorilo je 533 organizacije civilnog društva i od njihovih odgovora je razvidno da organizacije civilnog društva zapravo od početka pandemije i nakon potresa aktivno sudjeluju u ublažavanju krize kroz svoje brojne aktivnosti, da su se vrlo brzo prilagodile pružanje svojih usluga, organiziranjem rada volontera i dalje skrbe o svojim brojnim ranjivim skupinama usprkos svim otežanim uvjetima rada. Jedna od takvih udruga je i udruga Alternator, koja inače, kada je sve u redu, svojim radom utječe na promjene u društvenom okruženju putem umjetničkih izvedbi, organizacija radionica i drugih javnih događanja namijenjenih svim građanima i građankama, posebno uključujući djecu s teškoćama u razvoju. Katarina Ivče-Farnell od rujna 2016. radi u Alternatoru, gdje je zadužena za razvoj i vođenje projekata, upravljanje projektnim timovima, te ukupno poslovanje udruga i, kako mi je rekla, jedina je zaposlena u udruzi. Ali prije Alternatora Katarina je radila 8 godina na komunikacijskim projektima iz privatnog i neprofitnog sektora u marketinškoj agenciji i mislim da je prava osoba koja iz različitih kutova može nam odgovoriti i reći zapravo koji su to sve izazovi s kojima ste se susreli usred ograničenja u radu uzrokovanih mjerama suzbijanja širenja koronavirusa, odnosno uslijed potresa koji je pogodio grad Zagreb. Dobar dan. Za početak samo da provjerim da li se dobro čujemo. Mislim da se čujemo jako dobro. Ok, hvala vam. Pozdrav svima, pozdrav vama. Pozdrav svim drugim sudionicima i panela i onima koji su se priključili i nadamo se da će biti dobrih pitanja i da će rasprava biti dobra. Ja dolazim iz jako male udruge, jako dugačkog imena i da, jedina sam zaposlena i mislim da je jako važno u ovakvim raspravama čuti perspektive baš malenih udruga, jer koje ne provode nužno jako velike projekte, a opet trudimo se svojim radom poboljšati opću situaciju u onom području koje je nama važno, a to je neka spona područja obrazovanja, kulture i socijalnog sektora. Vi ste rekli dobro da su naša primarna grupa primarni korisnici naših projekata, sudionici su djeca i mladi i zapravo kada su 13. ožujka je objavljeno da se u škole se zatvaraju i da kad je krenuo opći, ajmo govoriti, pojednostavimo terminologiju, mi smo se našli u jako izazovnoj situaciji jer smo imali projekte u tijeku koji su trebali biti provodeni u školama i projekte u planu, detaljno razrađen plan za travanj, svibanj, lipanj kako ćemo provesti nove projekte. U tom trenutku naravno sve smo morali odgoditi
i prebaciti na jesen, međutim kao što vidimo jesen nije puno bolja. I dalje se u škole ne može ulaziti sa projektnim aktivnostima. To nam predstavlja jako veliki izazov. Mi smo i suradnici i suradnice smo zajedno sjeli i osmislili kako da naše projektne aktivnosti provodimo dalje i kao i veliki dio udruga mi smo se odlučili za online provođenje aktivnosti. Iako smo svjesni jako manjkavosti takvog načina rada, međutim u ovom trenutku nama je onemogućeno da dođemo u direktni kontakt sa djecom, da s njima provodimo radionice, da djeca dolaze u kina i da sve ono što smo inače radili u sklopu naših programa i projekata radimo na isti ili sličan način. Ono što se ja malo bojim je da kako smo svi krenuli sa jako puno online aktivnosti, da možda lagano dolazi i do zasićenja takvog tipa rada, međutim trenutne okolnosti nam uistinu ne pružaju nikakav način da radimo drugačije. A kako su naši korisnici djeca i mladi, odnosno sudionici naših aktivnosti, mi maksimalno moramo paziti na zdravlje, zaštitu sviju, tako da smo se odlučili na neke takve oblike provođenja aktivnosti. Naš najveći projekt, Festival prava djece, a iza mene možete vidjeti naš ovogodišnji plakat, je lani bio u 22 grada, u 22 kina. Došlo nam je više od 10.000 djece, mladih i njihovih roditelja na aktivnosti. Ove godine ćemo tu istu aktivnost, malo izmijenjenu, imati u online obliku i napravili smo zapravo varijantu da se ti kratki filmovi koje inače prikazujemo u kinima, da će se moći preuzeti sa web stranice i prikazati u nastavi. Međutim, mi opet ne možemo doći ni u jednu školu to prikazati, nego ćemo kontaktirati sve škole, poslati im naše materijale, dati im detaljne tehničke upute kako da to sami organiziraju i nadamo se da će ovakav oblik video sadržaja biti isto koristan učiteljima i nastavnicima da ga iskoriste u svom radu, jer su to sve filmovi koji progovaraju o pravima djece. Međutim, iako smo mi stali i bili jako kreativni i uspjeli osmisliti nove načine rada, to za sobom povlači jako puno nove administracije i cijelu neizvjesnost koja visi nad svima nama. Pogotovo kad ste mala udruga, mi nemamo ideju kako će nam izgledati sljedeća godina. Mi smo ove godine se prijavili, ja bih rekla, čak i na više natječaja nego inače. Međutim, dobar dio natječaja još nije raspisan uopće. Dio natječaja koji je trebao biti raspisan na jedan način, sa jednom temom je bio raspisan na drugi način. Tu je veliki problem toga da se pred udruge koje su se morale brzo ovako snaći i promijeniti način rada, stavlja dodatni moment najbržeg prsta u prijavi natječaja koji nam je dodatan stres i velik i jako zahtjevan. Tako da je neizvjesnost ključna riječ koja, mislim, udrugama predstoji i iako smo duboko svjesni da postoji neizvjesnost u cijelom društvu i u svim sektorima. Vi ste rekli da sam ja radila u marketingu, da, tada je bila ona zadnja velika kriza kada je marketing bio jako pogođen. Međutim, udruge, ipak ljudi koji rade ovdje žele mijenjati svijet na bolje. Mi bi mogli raditi u nekim drugim industrijama, ali nam je ideja da sa svojim radom, znanjem, zalaganjem, idejama napravimo neke promjene u društvu. Pod ovakvim uvjetima rada, pod ovakvim administrativnim zahtjevima, pod ovakvom neizvjesnošću, to zapravo je jako teško, koliko god se mi svi trudili i nastojali organizirati aktivnosti za naše korisnike u novom obliku, prihvatljivom epidemiološki, ali iskreno nije situacija baš, budućnost nije baš svjetla, ako mogu tako reći. Katarina, hvala za početak. Ja sam nekako zamislila da mi možemo razgovarati o ovim, odgovarati zapravo na ova pitanja, ne samo o pitanje koje sam postavila vama za vas, nego je to pitanje za sve paneliste. Slobodno se možete isključiti i komentirati. U međuvremenu, naravno, javite dizanjem ruke da želite nešto dodati ili komentirati. Ja bih nastavila sa ovim razgovorom. Naime, čini mi se da u sličnoj situaciji
su i udruge u području kulture koje su u ovim kriznim vremenima pokazale posebnu kreativnost u prilagodbi programa svojoj vjernoj publici. S nama je i Miljenka Buljević, suosnivačica i voditeljica udruge za promicanje kulture Kulturträger, koja se od 2010. godine aktivno bavi kulturnom politikom i civilnim društvom. Od 2010. do 2016. bila je i predsjednica Saveza udruga Operacija grada, od 2016. je predsjednica nacionalne mreže Organizacija nezavisne kulture, Saveza udruga Klupture ili Klapčo, bolje znano u javnosti. Miljenka je također predsjednica upravnog odbora Pogona Zagrebačkog centra za nezavisnu kulturu i mlade, te članica upravnog odbora Europske mreže kulturnih časopisa Eurozine i u prošlom sazivu Savjeta za razvoj civilnog društva bila je članica ispred organizacija iz kulture, trenutno je u savjetu zamjenica člana u istom području i mislim da je prava osoba koja nam može reći koje aktivnosti udruge u području kulture provode s ciljem ublažavanja posljedice krize uzrokovana pandemijom koronavirusa i kako to izgleda sada u praksi. Dobar dan svima, hvala za poziv na ovaj panel i evo, pozdrav svima koji nas slušaju i mojim kolegicama iz sektora civilnog društva. Organizacija u kulturi, ja bih samo ovako rekla, dakle, kriza, odnosno lockdown i pandemija je pokazala jednu vrlo zanimljivu stvar, a to je da su se odjednom počeli spominjati ono što se na engleskom zove essential workers, znači ljudi koje inače ne primjećujemo, a koji kao u nekim bajkama kao mali vilenjaci odrađuju neke poslove, pa su to tete koje prodaju u dućanima, pa su to medicinske sestre u bolnicama, pa su to ljudi koje jednostavno ne vidimo u novinama, ne vidimo u vijestima i apsolutno se ne spominju kao nekakvi heroji velikog društva. Među njih ja bih stavila i organizacije civilnog društva, odnosno konkretno u mom području organizacije nezavisne kulture, a to je neki ljudi koji proizvode kulturne programe koje kad nema covida i kad nema pandemije svi doživljavamo kao zdravo za gotovo ih uzimamo, doživljavamo ih kao nešto što se eto tako događa podnormalno i onda kada se dogodio lockdown u 3. mjesecu ove godine, ono što se nama pokazalo je da svi ti ljudi koji su ostali doma su tražili znači ili neke osnovne usluge essential workera ili su tražili kulturne sadržaje. Ti kulturni sadržaji su odjednom dobili na važnosti jer smo svi posvijestili sebi da postoje te neke knjige i ti neki filmovi i ti neki koncerti koje mi svi volimo čitati, slušati, gledati i da odjednom kad smo doma nam televizija nije dovoljno, nije nam dovoljno da samo pričamo sa svojim ukućanima, nego eto imamo i te sadržaje. Organizacije u kulturi su odgovorile na to, kao što je kolegica rekla, neke stvari su se morale prenijeti online, neke stvari se nisu mogle prenijeti online. Iz našeg iskustva ono što se organizacijama dogodilo je da su počele se baviti i nekim zadaćama koje nužno nisu njihovo polje djelovanja, a koje su bile potrebne zajednici. Znači, pokazale su veliku osjetljivost upravo na potrebe zajednice. Ja ću spomenuti neke od primjera. Spomenut ću primjer Kulturnog centra Mama u Zagrebu koji je u svom prostoru nakon potresa počeo prikupljati pomoć, odnosno otvorio vrata
inicijativama, neformalnim inicijativama građana koje su sakupljale pomoć za sugrađane kojima je ta pomoć trebala. Spomenut ću inicijativu Ljudi za ljude koja već neko vrijeme ispred kluba Buksa isto tako prikuplja pomoć najugroženijima. Spomenut ću naše umjetnike kojima su udruge pružile platforme da svojim radom pomognu zajednici, bilo kroz umjetnički program, bilo kroz nekakav edukacijski program. I organizacije u kulturi su u stvari kroz ovu krizu proširile polje svog djelovanja. One su pokazale i nekakvu solidarnost, ajmo to tako reći, sa proizvođačima umjetnosti. Znači, udruge u kulturi nisu samo udruge koje se brinu o krajnjim korisnicima, odnosno koji proizvode program za krajnje korisnike. One su pokazale veliku solidarnost sa umjetnicima koji su u ovom krizom bili pogotovo pogođeni. Znači, to su ljudi koji su ostali bez posla i uglavnom slobodni umjetnici koji su se našli 3 mjeseca de facto na cesti. Udruge su i tu uskočile, znači pokušale su kroz angažiranje slobodnih umjetnika i njima na neki način osigurati egzistenciju, odnosno pomoći im da prebrode taj period. Također, ono što smo mi napravili u sektoru odluka, prije svega sa Ministarstvom kulture, tako što smo napravili jednu analizu u sektoru, što je to točno kriza uzrokovala. Pa evo, ja mogu reći neke statistike koje, mislim, čisto da vidite koji su to brojevi. Recimo, samo u periodu lockdowna preko 500 planiranih aktivnosti se nije moglo realizirati. Govorimo o razdoblju do 1. svibnja 2020. godine. Preko 900 zaposlenika i suradnika je bilo pogođeno, udruga nezavisne kulture bilo je pogođeno lockdownom, odnosno ukidanjem događanja u javnim prostorima. Preko 4,7 milijuna kuna koje su ovi programi trebali koštati je bilo, pod upitnikom. Oko 500 rezidencijalnih umjetnika, zaposlenika, izvođača, suradnika je bilo pogođeno odgađanjem ili pomjeranjem programa i 54.000 publike i korisnika je bilo, na 54.000 ljudi je utjecale su ove promjene. Svi ovi programi su se trebali realizirati u oko 200 projekata, tako da, evo, to su cifre ovih malih udruga o kojima je kolegica govorila. Sve su te udruge u kulturi male, neke od najvećih udruga u području nezavisne kulture imaju 4 do 5 zaposlenika. Dakle, govorimo o malim udrugama. Mi smo se obratili Ministarstvu kulture sa prijedlogom mjera, htjeli smo biti konstruktivni, htjeli smo sa Ministarstvom kulture i donekle uspjeli izrazgovarati što je to udrugama potrebno, ali ono što se dogodilo, odgovor udruga u kulturi je bio jedna eksplozija online programa. Mislim da se svi toga sjećate. Svi ti programi su bili besplatni za korisnike, svi ti programi su bili relativno profesionalno napravljeni u vrlo kratkom periodu. Svi smo postali digitalni frikovi, svi smo počeli proizvoditi programe online. Konkretno moja udruga je proizvodila i programe koji su prezentacijskog tipa, znači razgovore sa književnicima, snimljene koncerte i takve stvari, ali ono što smo mi primijetili da našoj zajednici, pogotovo našim starijim građanima, je bila užasno potrebna komunikacija sa ostalima. Oni su se našli
posebno ranjivi u toj situaciji izolacije. Mi smo recimo 4 puta povećali programe književnih klubova, odnosno čitateljskih grupa na kojima su se ljudi susretali i razgovarali o književnosti, ali i o svom životu u toj situaciji. Tako da sve te udruge u kulturi su na neki način zagazile i u ovaj segment socijalne osjetljivosti, pogotovo skrbeći za one korisnike koji su bili naročito ranjivi u ovoj situaciji. Evo, toliko za sad. Da, evo ono što mene zanima, sigurno da postoji neka promjena u pogledu pružanja i uživanja kulturnih sadržaja od svih onih koji su naučili na ono tradicionalan način konzumirati neki sadržaj. Što se tu, je li možemo tu zabilježiti neku promjenu? Naravno da možemo, a to je da prvo imali smo taj period online kulture, znači situacija u kojoj su ljudi htjeli sudjelovati u programima, a ne samo ih konzumirati. Dakle, bilo im je, mislim, svi su mogli gledati filmove, čitati knjige, ali ono što je ljudima trebalo, i zato sam spomenula ove čitateljske grupe, je da su ljudi htjeli stupiti u kontakt jedni s drugima. Znači, ljudi su htjeli sudjelovati, razgovarati, htjeli na neki način se povezati sa širim društvom. Ono što smo mi napravili nakon lockdowna i u to uvezali veliki broj organizacija u Zagrebu, a to je da smo napravili programe na otvorenom i kao što ste mogli primijetiti u Zagrebu i u drugim sredinama u Hrvatskoj, da je veliki broj udruga izašao van, počeo svoje programe organizirati van svojih prostora i uključivati ljude. Ja moram reći da mi program Buksa u parku provodimo već 4 godine. U parku ispred Bukse obično traje 5 dana i to je jedna lijepa manifestacija. Ove godine ta manifestacija traje 2 mjeseca. Svaki dan su svi programi puni. Ljudi žele ne samo doći na programe, ljudi žele proizvoditi programe. Nama su se priključili mladi pjesnici, generacija o kojoj ja, kako bi rekla, strah me uopće razmišljati, to su ljudi koji su rođeni 2000-ih. Taj jedan kako bi rekla, respons, jedan odgovor mladih. S druge strane, naši stariji sugrađani koji su pohrlili u ove interaktivne formate. Mi imamo jedan vrlo zabavan format, zove se Raspričavanje, gdje se ljudi nađu i zajedno pričaju priče. Isto, provodimo ga već 2 godine. Ove godine je eksplodirao broj ljudi koji dolazi na to i koji sudjeluje u tim programima. Ljudi se angažiraju oko doniranja knjiga, oko radionica, edukacijskih. Ljudi se angažiraju oko apsolutno svega i kažem, evo, sama činjenica da program koji inače trajao 5 dana sada traje 2 mjeseca i da je pun naših sugrađana je fantastična. I to pokazuje da ljudima nije bitno samo da ih neko zabavlja na Netflixu i da gledaju dokumentarce, što je ok, naravno, ali ono što ljudi žele je da sami proizvode kulturu, da sami sudjeluju aktivno u proizvodnji kulture i mislim da im je to ovaj lockdown i ta neka velika izolacija u stvari posvijestilo. Ono što bojim da usprkos nastojanjima Ministarstva kulture, za koje moram reći da je jedno od ministarstava koje je pravovremeno odgovorilo sa korisnim mjerama, sa konstruktivnim mjerama na ovu krizu, ali kolegica je rekla događa se najbrži prst, događaju se neke administrativne stvari koje ovim udrugama otežavaju postojanje, odnosno dovode u pitanje održivost. Konkretno, udruge koje koriste prostore u Zagrebu su velikim dijelom pogođene potresom. Mogu spomenuti Mediku i Atak koji jednostavno ne mogu ući u svoj prostor. Oni rade sa migrantima, oni rade sa siromašnima, oni rade sa djecom, oni rade znači sa ranjivim skupinama i
ti ljudi sada ne mogu koristiti taj prostor. Prostor pogona, recimo Centra za nezavisnu kulturu i mlade, je isto pogođen potresom. Zbog covida, kako je to zatvoreni prostor, zbog covida se može prostor ograničeno koristiti, znači prostor od 500 kvadrata se može koristiti za 50 ljudi. Mi imamo i pritome ugrožen potresom i ne znamo hoćemo li ga moći koristiti kasnije. U Zagrebu koja je povezana sa nezavisnom kulturom, jer naravno vi u HNK ne možete ušetati i napraviti svoj program. U kulturni centar Mama, u klub Buka, u Pogon i možete ušetati, napraviti svoj program i na taj način sudjelovati u proizvodnji programa. I ja bih tu naglasila da je ovaj sektor, to su ti nevidljivi velenjaci za koje mi smo do prije covida znali da su fragilni, da nismo vodili računa o tome je li mogu preživjeti. Sada su u još težoj situaciji, a njihova reakcija je bila kudikamo veća od njihove velikine. Tako da, mislim da takve... Ne moram ništa predsjednici, ja. Neko nam nešto govori. Nastavite, Miljenka, bit će sve u redu. Ne, htjela sam reći... Ima uključen mikrofon ko se još ne uključio. Htjela sam reći da unutar kulturnog sektora najmanji, najfragilniji dio sektora je odgovorio najadekvatnije ovoj krizi. Ljudi su izmišljali potpuno nove formate. Močvara organizirala seriju koncerata, besplatnih koncerata online koje je Močvara plaćala. Buksa je organizirala seriju književnih razgovora i književnih intervjua. Medika je radila sa zajednicom offline i online. Mi smo uspjeli provesti naše projekte tako da smo se mi prilagodili njima. Ono što se dogodilo da se javni sektor koji podržava civilno društvo teško prilagođavao tim uvjetima. Ono što se dogodilo je da su uz ja moram stvarno reći iznimku nekih institucija, većina naših tijela državne uprave se nije snašla u ovoj situaciji. O Zagrebu i jedinicama lokalne regionalne samouprave uopće da ne govorim, znači grad Zagreb se apsolutno nije snašao. Dakle, mi govorimo sada o civilnom društvu koje je na sebe preuzelo ulogu javne vlasti na neki način, odnosno preuzelo aktivnosti koje bi javna vlast trebala obnašati naspram zajednice i ja se samo nadam da će ovo što smo pokazali da znamo, možemo i umijemo, da nam se neće računati kao minus i da nam se neće reći vi to možete i bez para, vi to možete i bez ljudi, vi to možete i bez prostora, nego da će se u stvari to prepoznati kao jedan vibrantan sektor koji stvarno radi direktno i izravno sa zajednicom. Uopće da ne spominjem organizacije koje rade sa ranjivim skupinama, organizacije u drugim sektorima koji se bave volonterima, koje se bave osobama sa poteškoćama, koje se bave drugim grupama ili nekakvim socijalnim uslugama. O tome da ne govorim, ali kažem, evo, već i organizacije u kulturi su se počele baviti kroz ovu krizu puno intenzivnije izravno i umjetnicima i zajednicom i pokazale da se u ovako teškim situacijama i sa tako malo resursa mogu prilagoditi. Hvala Miljenka, ako ja mogu na kraju dodati ili ne usudim se reći sumirati, čini mi se da se još jednom potvrdilo svako zlo za neko dobro, samo da nam to zlo ne potraje, da čim prije završi. Kulturnjaci su se iskazali, isprsili, sad je red na ostalima koji to podržavaju da to isto učine.
Ja osobno ne znam kako ostali, imam mali tehničkih problema jer u ovom trenutku Miljenku nisam već dugo vidjela, ali u ovom trenutku nemam sliku ni od koga, pa ne znam je li nam Stella koja nam je administratorica može po tom pitanju nešto učiniti i popraviti. Voljela bi da sad se uključi nam još jedan naš sudionik. Naime, pandemija koronavirusa i posljedice potresa u Zagrebu, Zagrebačkoj i Krapinsko-zagorskoj županiji posebno su utjecale na najranjivije skupine, među kojima su zasigurno i beskućnici. Mile Mrvalj, osnivač i predsjednik humanitarne udruge Fajteri iz Zagreba i sam je bivši beskućnik, koji kroz udrugu Fajter aktivno pomaže u ostvarivanju poboljšanja materijalnog i socijalnog statusa beskućnika i jedan od vrlo važnih segmenata rada udruge u onim normalnim uvjetima je senzibiliziranje javnosti o tom problemu, pa gospodin Mrvalj nerijetko drži predavanje po školama i fakultetima o problemima beskućnika. Naravno sad je to onemogućeno, ali ja bih svakako voljela da nam on iz prve ruke kaže kako su ovi izmijenjeni uvjeti djelovanja organizacija civilnog društva se odrazili na krajnje korisnike njegove udruge. Gospodine Mrvalj, je li se čujemo? Na ovo panel diskusiji. Beskućnici su inače po svojoj prirodi najranjivija i najugroženija kategorija građana. I to je kategorija građana koja je na marginama svih događanja. Evo, čuli smo i kulturna, i obrazovna, i zdravstvena, i sve je to jako, jako daleko od te populacije ljudi. To su ljudi koji su beznađu. To su ljudi koji nemaju nikakve informacije, oni čak ne znaju, nisu ni informisani, oni znaju samo da postoje nekakve zabrane, da ne smiju otići tamo, da ne smiju otići vamo, ali nemaju nikakvu informaciju šta je COVID, kako je, zašto mora maske, zašto više ne smije biti tu, a nekada je smio biti tu, zašto ne smije biti u nekoj grupi. Maska je za beskućnike misaona imenica, oni i ne znaju čemu služi ta maska, zašto mora neko nositi masku i tako dalje, tako dalje. Dakle, to je potpuno pogubljena kategorija ljudi i u ovim uvjetima lockdowna, kada nam se ovo sve dogodilo, i moja udruga se našla u jednom veoma teškom i zahtjevnom izazovu kako pomoći toj populaciji ljudi, toj kategoriji ljudi. Još moram napomenuti jedan veliki problem te populacije. To su ljudi koji nemaju zdravstveno osiguranje. Dakle, niko od nas ne zna ko od njih ima šizofreniju, psihopatiju, sociopatiju, bipolarni poremećaj, mentalne retardacije i tako dalje i tako dalje. I još birokratski sustav i ovo sve. Dakle, vidite, samo kad nabrajam ove probleme, koliko je to bolno, koliko je to teško, koliko je mučno sve to. I ja sam jednostavno bio primoran da znate da nisu radili ni gradski saobraćaj, da je sve stalo i tako, da čak i neke pučke kuhinje su se zatvorile zbog zemljotresa koji nam se dogodio i tako dalje. Ja sam se morao, ono što kažu ljudi, prestrojiti u hodu. Tako da sam aktivirao sve moje volontere, moje udruge, sve simpatizere i sve ljude koji su mi se javili kako mogu pomoći. Onda sam ih aktivirao po njihovim kvartovima gdje oni žive i za one beskućnike za koje ja i za koje znam u kojim su problemima.
Nisu samo beskućnici oni ljudi koji žive po ruinama, po napuštenim vagonima, po tramvajima, po autobusima i parkovima. Imate veliki broj beskućnika koji imaju nekakve socijalne pomoći od 800 kuna i sad zbog ove sve blokade koja se dogodila, mnogi beskućnici su ostali preko noći i bez svojih sobica i bez zbog ovoga potresa i svega toga. Mnogi više nisu mogli ići ni u pučke kuhinje jer su im pučke kuhinje bile predaleko. Mnogi ne mogu hodati 5, 6, 7, 8 km u jednom smjeru ili u drugom smjeru. Onda sam, ako se sjećate, pokrenuo onu veliku akciju preko Facebooka gdje sam u 2 dana imao preko 20.000 lajkova da se neke pučke kuhinje dislociraju i u neke druge općine grada Zagreba. Gradski ured za socijalnu skrb koji Romana Galić zaista je dobro reagovao u tim trenucima, ali izazovi su ogromni. Dakle, od svih onih potreba koje su i prije bile, dakle, hrana, higijenske potrepštine, nemaju dokumenata, kako im se da riješiti dokumentaciju i tako dalje, pogotovo sada u ovim uvjetima kakve jesu. Vidimo da su mnoge udruge radile i online i ovo. Moja udruga jednostavno ne može raditi online. Beskućniku treba donijeti u njegovom parku, u njegovoj ruini, u njegovom prostoru kretanja, trebaš mu donijeti hranu, trebaš mu dati koju kunu, trebaš mu dati odjeću, obuću i tako dalje. To se ne može online, to se ne može nikako. Dakle, jednostavno smo postali smo jedina ta direktna komunikacija jer sve državne institucije, sve ostalo je stalo, sve je stopirano, jednostavno oni obični građani, dakle koji nisu beskućnici, pa im je bilo stopirano svugdje. Zamislite beskućnika koji nema ništa. Dakle, tim ljudima je trebalo dati i moralnu podršku i to isto jako puno znači. Ja inače nisam ni psiholog, ni neuropsijatar, ali u tim uvjetima moram biti i psiholog i neuropsijatar i prijatelj i drug i brat i sestra i sve moram ih saslušati, moram im dati neku snagu, neku vjeru, nešto. Dakle, jednostavno ja sam po svojoj prirodi, udruga mi se zove Fajter, ja sam borac, dakle mene nije, ja ovih svih 6 godina koliko postoji moja udruga, za mene ne postoji stanje lockdowna, meni je svih 6 godina lockdown i 3,5 godine sam bio beskućnik i znam odlično kroz kakav sam pakao prošao. Ja znam odlično šta je strah prenoćiti u nekoj ruini gdje ti dolaze narkomani, gdje ti dolaze alkoholičari, gdje ti dolaze problematični ljudi i tako dalje. Znam šta je glad, znam šta su kante za smeće, znam šta je biti smrdljiv, znam šta znači kad te izbace iz nekog prostora zato što si prljav. Sve to znam i ne postoji siromaštvo koje je ponosno. Dakle, neko kaže sačuvaj ponos, u siromaštvu ne postoji ponos, jer
u siromaštvu, kad upadneš siromaštvu, prvo što izgubiš ponos. Ti redovi u pučkim kuhinjama, ta odbačenost od sustava, od društva, od prijatelja, raspad obitelji i sve, to nije ponosno stanje tih ljudi dakle, moja udruga ne poznaje stanje lockdowna ili bilo kakvog, već i dalje sam samo radio i dalje imam sve više i više volontera, prijatelja, simpatizera, ja idem dalje i to je to. Hvala puno. Hvala puno i vama. Teško je zapravo u ovom trenutku bilo što reći, dodati, osim da je ovo najbolji primjer kako solidarnost u praksi zapravo treba i može funkcionirati i da ono što vam želim da ne budete sami, da vaše riječi koje ste danas ovdje izgovorili, koje sigurno govorite i na drugim mjestima, trebaju doprijeti do onih koji zaista mogu, trebaju i žele pomoći. Ja bih da nastavimo s našim panelom. Mislim nekako logično se nastavlja u drugom pravcu, a to je Hrvatski crveni križ i njegova društva Crvenog križa diljem Hrvatske u svako vrijeme provode solidarnost u praksi, pružaju pomoć potrebitima, provode programe javnih ovlasti, sudjeluju u aktivnostima civilne zaštite, ali isto tako i na javnim natječajima prijavljuju i provode svoje projekte. Međutim, ova pandemija i potres i pred ovu organizaciju čini mi se da su stavili brojne izazove. Mariji Juzbašić iz Službe za zaštitu migranata Hrvatskog crvenog križa uže područje rada je priprema i provedba programa psihosocijalne podrške i zaštita ranjivih skupina. Također, Marija ima puno praktičnog iskustva na terenu kroz rad u misijama u inozemstvu te uspostavi i provedbi psihosocijalne podrške u kriznim situacijama. Slušala je ovo što je govorio gospodin Mrvalj, pa me zanima na koji način zaposlenici Hrvatskog crvenog križa i volonteri su prilagodili svoje redovito djelovanje i aktivnosti na projektima ovim novim uvjetima pandemije i kako su vaša osobno, ali i općenito međunarodna iskustva Hrvatskog crvenog križa utjecala na tu prilagodbu? Evo, hvala vam. Za početak bih htjela pozdraviti i vas i sve sudionike i paneliste i te sudionike ove virtualne rasprave. Da, evo, Hrvatski crveni križ zapravo ima neki specifičan mandat možda u odnosu na druge organizacije civilnog društva, a to je da mi jesmo dužni sudjelovati u bilo kakvim kriznim događajima, mi jesmo dio sustava civilne zaštite u Republici Hrvatskoj, te kao takvi smo zapravo mobilizirani bez obzira što je to bilo. Vi ste rekli i pandemija i potres, ja bih tu dodala i poplavu, ove koje su bile u Zagrebu, koje su se zapravo dogodile nedavno, gdje su zapravo naši djelatnici i volonteri ponovno bili aktivirani. Nekako se na Zagreb, jako puno toga se zapravo dogodilo u vrlo kratko vrijeme, što je utjecalo naravno i na nas. Ali evo, ja bih se nadovezala na kolege koji su prije bili. Mi smo zapravo nastavili svoje djelovanje zapravo malo samo u drugačijem obliku. Naši djelatnici i volonteri su nastavili sa svojim aktivnostima, samo sa dodatkom zaštitne opreme. I uvijek su imali rukavice, maske i ostalo, držali se propisane fizičke udaljenosti od korisnika, ali nismo zapravo mogli dopustiti da naši korisnici ostanu bez nas i bez te zapravo psihosocijalne podrške, bez tog fizičkog kontakta. I netko je već spominjao, mislim da je gospođa Miljenka, vezano za starije osobe koje su u ovoj krizi zapravo se pokazale kao jedna od osoba koje su najranjivije u društvu i naši su djelatnici i volonteri zapravo njih posjećivali, donosili im obroke, lijekove koje su im bile nužne potrebne i mi smo zapravo slično kao i drugi prilagodili naše djelovanje nekakvom online i telefonskom funkcioniranju, tako da smo imali zapravo call centar gdje su ljudi mogli nazvati, mogli su se informirati o našim aktivnostima, mogli su zatražiti psihosocijalnu podršku.
te su mogli zatražiti ako im je potrebna dostava lijekova, dostava hrane i tu su stvarno evo naša društva, 131 društvo odradila jako velik posao. Primljeno je preko 20.000 poziva, samo na telefonsku liniju psihosocijalne podrške smo imali preko 6.000 poziva, što mislim da je jako velik broj i zapravo govori o tome koliko je zapravo tijekom ove pandemije bilo važno mentalno zdravlje. O tome se već nešto govorilo ovdje, ali to je ono nešto što je ključno, koliko ljudima je zapravo nedostajala ta razgovor, podrška od drugih i gdje nisu imali priliku zapravo biti u kontaktu sa drugim osobama, bar ne u fizičkom kontaktu, što smo zapravo primijetili da je nešto što je užasno važno u Republici Hrvatskoj i svima građanima se nekako čini i da fali ta fizička bliskost na koju smo mi inače navikli. Tako da smo mi osnovali zapravo telefonsku liniju, ali uz to smo bili zapravo dostupni osobama koje su ranjive. Već sam spomenula starije osobe, to su bile osobe koje su u samoizolaciji, ljudi koji su bili u karantenama po cijeloj Hrvatskoj, naši su djelatnici volonteri bili i tamo aktivni. Mi smo se trudili uključivati i osobe koje su možda u trenutku pandemije ostali bez posla, mogli su se priključiti i javiti nama za volontiranje. Sa nama je naravno važno bilo u tom trenutku da su oni fizički zdravi i da imaju određene kriterije, su se morali ipak poštovati kako bismo očuvali njihovo zdravlje, kako bismo očuvali zdravlje naših korisnika. I tu je zapravo napravljeno jako puno, pogotovo za vrijeme lockdowna u tih 5 tjedana, kada zapravo nitko drugi nije mogao djelovati na taj način, a mi smo imali tu sreću ili nesreću, ne znam kako bi sad se točno izradila. Priliku u svakom slučaju. Priliku, da, gdje smo zapravo mogli pomoći drugima i to je nekako naša dužnost i kao što sam rekla, mi jesmo u specifičnoj situaciji u odnosu na druge organizacije. Kao što ste već spomenuli, mi imamo i međunarodno iskustvo i iza nas stoji Federacija Crvenog križa i Crvenog polumjeseca, koja zapravo ima i su velika iskustva isto u epidemijama, pritom govorimo o epidemiji recimo ebole u Africi, tako da već imamo neka znanja i iskustva koja možemo koristiti, koje smo mogli koristiti i u našem radu ovdje. Imali smo iskustvo potresa nedavno, konkretno ja sam bila u Albaniji, potres koji je pogodio Albaniju u 11. mjesecu prošle godine, tako da sam mogla i to iskustvo prenijeti ovdje. Naravno, to je sve bilo malo drugačije s obzirom da i potres koji je pogodio Zagreb je bio zapravo usred pandemije, tako da je to bilo dosta specifično za rad, ali mi smo se uvijek se trudimo kroz naš rad zapravo pomoći onima koji su najugroženiji, koji su socijalno najugroženiji. I tu su već spomenute mnoge različite skupine ljudi koji su u tom trenutku zapravo bili u nekakvoj kriznoj situaciji, vlastitoj kriznoj situaciji. I mi smo se trudili uvijek uskočiti gdje god smo to mogli i koliko god smo to mogli. Nekako kroz našu mrežu gradskih i županijskih društava imamo tu sreću da smo zapravo rašireni po cijeloj Hrvatskoj, pa uvijek možemo kontaktirati međusobno, možemo se međusobno biti podrška. Tako da je to jedna definitivno dobra stvar, kao što neki su već spominjali da možda nemaju toliko raširenu mrežu, a nama je to naše bogatstvo i mi se zapravo zovemo jedna velika obitelj, tako volimo reći, jer nam je to dosta blisko onome što radimo. I evo, kažem, naši programi psihosocijalne podrške mislim da su bili užasno važni prilikom i pandemije i potresa i naknadno poplave i trudili smo se zaista da to pomognemo građanima koliko god možemo. Hvala. Ono što mene zanima, u kojoj mjeri korisnici, primatelji vaših usluga su i pomoći su spremni uključiti se u vaše aktivnosti i projekte i kao volonteri? Pa evo, mi imamo zapravo jako velik broj volontera, kao što vjerojatno znate, ali i tijekom ove i pandemije i potresa jako se puno korisnika uključilo kao volonteri u naša, bilo to gradska društva, bilo nacionalno društvo, da pomognu zapravo osobama koje su još veće potrebi od njih. Neki od njih su ostali bez svojih poslova, neki nisu mogli ići na svoje poslove, pa su onda se uključivali nakon što bi odradili svoje smjene 8 sati od kuće, pa bi se uključili u neke druge aktivnosti kod nas, što je nama iznimno jako puno značilo. Evo konkretno ja mogu sam govoriti za psihosocijalnu podršku. Mi smo u cijeloj Hrvatskoj imali
oko 150 volontera koji su pružali psihosocijalnu podršku osobama preko telefona, što mislim da je zaista velik broj. I ja osobno sam zaista ponosna na sve volontere koji su sudjelovali u tome i zahvalna zato što smo zapravo pokazali da se možemo jako brzo organizirati, što mislim da je jako važno. Ali evo i tijekom potresa mi smo bili prisutni cijelo vrijeme i u Studentskom domu Cvjetno i sada smo prisutni u hostelu Arena i imamo korisnike koji se uključuju, koji nam pomažu, bilo to od različitih aktivnosti kao što je podučavanje recimo nekakvih školskih predmeta, zato što su djeca koja su bila recimo u Studentskom domu Cvjetno naselje bila pogođena i potresom i pandemijom, pa su morali sudjelovati i online na nastavi i zapravo je to uzrokovalo jako veliki stres. Tako da smo imali volontera koji su se zaista jako puno uključivali i zapravo to bogatstvo volontera je ono što mi najviše cijenimo kod nas u organizaciji. Vi radite u službi za zaštitu migranata, pa ne mogu ne pitati u kojoj mjeri ste svoje aktivnosti usmjerili, one koje su usmjerene pomoći migrantima, zapravo prilagodili ovim novim uvjetima? Pa evo da, mi jesmo zapravo i radimo konstantno sa migrantima, sa osobama zapravo u različitom pravnom statusu koji se nalaze u Republici Hrvatskoj. Naši kolege i dalje rade i radili su tijekom pandemije, su bili prisutni u prihvatilištima za tražitelja azila i u Zagrebu i u Kutini. Mi smo samo ograničili svoje aktivnosti na način da smo zapravo prestali provoditi aktivnosti koje su grupne, jer to nismo mogli, niti smo imali prostora, kao i većina organizacija ovdje. Ali ono sve koje smo individualne, poštivajući epidemiološke mjere, smo zapravo nastavili provoditi jer nismo mogli dopustiti jednostavno da naše aktivnosti stanu, jer nekad i životi tih ljudi ovise o našem djelovanju. Također u integraciji naše kolege su isto nastavili provoditi aktivnosti, razvijali smo razne preko različitih online platformi, smo im davali informacije vezano za epidemiju, vezano za pranje ruku, za brojke koje su trenutno aktivne u Republici Hrvatskoj, koje su trenutno mjere, kolegice i kolege koje govore druge jezike, konkretno farsi i arapski, su prevodili razne letke, pa su im govorili o tome što se trenutno događa, kako trgovine rade, gdje trebaju nositi masku, gdje ne trebaju nositi masku, što je nama onako, svaki dan mi to čujemo možda u medijima, ali njima je to jako teško za razumjeti jer neki još uvijek nisu naučili jezik, neki razumiju, ali ne razumiju u potpunosti, pa je zapravo potrebno dodatno pojasniti. I zapravo smo bili konstantno na telefonu, ja bih rekla 24 sata dnevno skoro smo bili dežurni i tu kako bismo zapravo mogli i njima pomoći, jer zapravo da ne bi bili još u većem riziku, jer oni sami jesu zapravo jako ranjive skupine, pa smo zapravo se trudili da im omogućimo sve ono što je inače hrvatskim građanima dostupno i lako dostupno, bilo online, ali zapravo i preko telefona, jer evo nekad nismo uspjeli možda online to sve komunicirati, ali da imaju tu zapravo sve informacije dostupne kako bi mogli se ponašati isto sukladno prema mjerama, ali također i za njih je tu bila važna psihosocijalna podrška, što se opet vraćamo u svoje područje, jer zapravo su oni opet, kao što su ljudi pogođeni potresom bili u dvostrukom nekakvom stresu, njima je možda bilo utoliko teže jer nisu razumjeli i ono što se sve trenutno događa u Hrvatskoj i u svijetu, a u Hrvatskoj pogotovo jer je specifična situacija od zemlje do zemlje, pa ne može se uvijek zapravo ta situacija preslikati možda iz njihovih zemalja ovdje, tako da smo morali uvijek dodatno se potruditi oko toga. Hvala Marija. Mi smo danas to posvjedočili da rad udruga, posebno u prevladavanju posljedica kriznih situacija, je apsolutno nezamisliv bez volontera i volonterki. Kada je riječ o volonterstvu, Lejla Šehić-Relić, stručnjakinja s 25-godišnjim iskustvom u razvoju volonterstva i civilnog društva u Hrvatskoj, predsjednica Izvršnog odbora Hrvatskog centra za razvoj volonterstva i osnivačica i direktorica Volonterskog centra Osijek, čini mi se da je prava sugovornica, ne bih rekla na kraju današnje rasprave, jer mislim da smo svi jednako tu, sva iskustva su nam jednako važna. Naime, jučer je započela 10. nacionalna kampanja Hrvatska volontira,
Ovo je manifestacija koja se tradicionalno održava u mjesecu svibnju kao i dani otvorenih vrata udruga, ali ove godine zbog situacije izazvane pandemijom koronavirusa i jedni i drugi smo zapravo kao organizatori svoje manifestacije premjestili na rujan. Ono što nas zanima, kako su se volonteri, poneprije organizatori volontiranja i volonterstvo u Hrvatskoj prilagodili novim okolnostima, u kojoj mjeri su uspjeli razviti nove načine volonterskog angažmana, uključujući i one koji se odvijaju online. Pa evo, Lejla, da čujemo. Hvala Vesna, najprije dobar dan svima, veliki pozdrav iz Osijeka. Evo ja nekako, bez obzira na ovu europsku nacionalnu perspektivu, ne odustajem od ove lokalne. Najvažnija je nekako porište i inspiracija uopće za sve druge perspektive. Vesna, hvala što ste to izdvojili. Danas je započela Hrvatska. Mi smo sretni da smo nekako bili dovoljno mudri ovaj termin baciti, iako smo i sad bili spremni na nešto manji odaziv jer pretpostavkom ovih okolnosti. Zapravo smo vrlo ugodno iznenađeni. Evo preko 150 prijavljenih akcija, preko 2000 volontera i ta se baza još uvijek puni. Akcije su u tijeku. Nama je ove godine zapravo bilo važno svega ovoga što ste već, što su moje kolegice i kolege rekli, prepoznati i priznati ovaj volonterski angažman i zapravo poručiti ljudima koji su se odlučili izaći iz svojih svakodnevnih drugih uloga životnih i dati nešto više od tih trajnih uloga, to je svoj volonterski angažman, reći da dobro je što ste tu i hvala što ste tu. Zašto je to važno? Ja mislim da činjenica da je civilno društvo i da su volonteri zapravo u prvim redovima kad se u pitanju nije nova. Ona je više puta u povijesti detektirana i prepoznata. Naime, Ujedinjeni narodi 2018. godine u svom izvješću o stanju volonterstva u svijetu upravo su tome posvetili značajan dio tog izvješća i zapravo konstatirali da su se volonteri, neformalne grupe, organizacije civilnog društva nalazile u prvim redovima svih kriza koje su se dogodile unatrag 5 godina, dakle od tog. U to vrijeme smo naravno najviše možda govorili o krizi koju smo tako kolokvijalno zvali izbjeglička kriza, makar ja mislim da je to više bila kriza odgovora na izbjeglički imigrantski val koji se tada događa 2015. godine i tada nešto više govorimo o tome kako i na koji način možemo zapravo iskoristiti upravo potencijal civilnog društva i volontera u otpornosti zajednice. A najviše i najčešće dolazi u izražaja upravo na toj tako da ova situacija, ova kriza samo je još jedanput doista potvrdila koliko je ključno da o ulaganju u civilno društvo i volontere razmišljamo u vremenima kad je, ajmo reći, kad je situacija dobra, kad nismo u krizi. U tom smislu na europskoj razini je zapravo, dakle, Vesna je spomenula, aktivna sam u Europskom Centru za europsko volontiranje, dosadašnjem Europskom volonterskom centru. To je organizacija koja već 20 godina okuplja preko 60 organizacija iz preko 30 zemalja europskih, koje su, većina njih su same mreže i okupljaju također veliki broj organizacija u svojim zemljama koje se bave primarno razvojem volonterstva, ali i u širem kontekstu najčešće i razvojem civilnog društva. Tako da smo mogli dobiti otprilike dobru sliku kako je to u Europi za vrijeme onog prvog udara ove pandemije izgledalo i slika se ne razlikuje puno od onog što se dogodilo u Hrvatskoj. Dakle, imali smo naravno, u prvom redu su odgovarale one organizacije koje su imale dovoljnu strukturu i održivost da mogu na siguran način organizirati volonterstvo. To je primjer kod nas Crvenog križa i u mnogim drugim zemljama. Međutim, u drugim zemljama također uloga volonterskih centara je bila prepoznata, također se to nešto bilo limitiranije, samo su neki od nas bili dio civilne zaštite, to je bio slučaj u Osijeku. Da je volonterski centar Osijek recimo i u
ovim drugim krizama prije toga, poplave i migrantska kriza zapravo bio aktivan, pa smo mi u tom smislu bili dio civilnog. Zašto to govorim? To govorim zato što mi se čini da tu leži jedan veliki potencijal koji zapravo nismo iskoristili u kriznim situacijama. To je suradnja sa većim krugom organizacija civilnog društva i uključivanje većeg broja volontera u samim zajednici. To mi se čini da je ostao nekako neiskorišten potencijal, to mogu reći i iz komunikacije sa drugim volonterskim centrima u Hrvatskoj, da se nekako činilo da, bez obzira što smo mi naravno svi bili uključeni na različite načine, nekako da postoji još dodatni prostor kako su se volonterski centri, zapravo njihovi potencijali mogli iskoristiti, a nisu. Ono što nama zapravo bilo najteže, a to je da je veći dio našeg angažmana ili samo srce onog što mi radimo jeste živi kontakt. Mi na tome baziramo naše aktivnosti, naše vrijednosti i metodologiju rada. I za vrijeme ove krize upravo to bilo ograničeno. I mislim da je to svim organizacijama civilnog društva, odnosno organizatorima volontiranja, zapravo bilo najteže kako u tom trenutku pronaći najbolji mogući put. I kako čujem od kolega iz drugih europskih zemalja, to je otprilike nešto što se dogodilo. Međutim, upravo ta fleksibilnost, zapravo lakoća nekako prilagođavanja zadanim okolnostima jeste to što je zapravo organizacija civilnog društva i volontere učinilo opet nekako sudionicima tih prvih redova odgovor. Ja doista ne bih nabrajala, vi ste već istaknuli toliko puno primjera koji su se zajednici događali. Dakle, odgovor je išao od direktne pomoći najugroženijima do prikupljanja pomoći, do saniranja štete, recimo u Zagrebu za vrijeme, odnosno nakon potresa, i do pružanja psihološke pomoći, odnosno brige za mentalno zdravlje. To je doista vrlo širok dijapazon tih aktivnosti. Kako je vrijeme odmicalo, više smo razumijevali možda širi kontekst. Naime, kriza nije samo kreirala probleme. Ona je zapravo dodatno razotkrila neke postojeće probleme koje smo mi u društvu imali. Kakav nam je inače bio pristup zdravstvene zaštiti, odnos prema marginaliziranim skupinama, stigmatizacija oboljelih, i tome smo mogli svjedočiti. Koliko su krhke naše demokracije, koliko populizam i lažne vijesti također mogu biti otežavajući. To su sve problemi s kojima smo se mi i do krize suočavali. Kad je riječ o civilnom društvu također. Mi smo i do ove krize zapravo, a kriza je onda to samo dodatno naglasila i pojačala, zapravo znali da djelujemo u vrlo nestabilnim okolnostima, da je neizvjestan okvir, najčešće neizvjestan okvir financiranja, već tad smo se borili sa nekako predvidljivošću financiranja, sa našom održivosti. Naše su organizacije, i to smo znali, dosta krhke, praktički može se reći 2 ili 3 plaće udaljeni od potpunog zatvaranja. Tako da je kriza naravno to dodatno pojačala i u prvom trenutku pojačala taj nekako strah hoćemo li to morati održati. Naime, jedna od najvećih predrasuda kad je volontiranje u pitanju, to je da ne trebamo ozbiljne politike vezano za to i da ne trebamo ozbiljnu infrastrukturu koja će to održavati. To se pokazalo kroz brojna istraživanja, sada već posljednjih 20 godina doista cijeli niz europskih zemalja i istraživača iz Sjedinjenih Američkih Država su poklonili svijetu brojne dokaze o tome koliko je to važno i koliko je zapravo važno ulaganje u politiku za razvoj volonterstva i civilnog društva i ulaganje u infrastrukturu koja to zapravo onda može organizirati, pa onda naravno organizirati i u ovim kriznim situacijama. Što se tiče Hrvatske i Hrvatskog centra za razvoj volonterstva, mi smo se od prvog trenutka uključili, kako smo bili naravno u kontaktu s europskim kolegama, nastojali prenijeti i sva iskustva i znanja iz inozemstva. Ono s čime smo se mi suočili je da smo s jedne strane imali organizirane aktivnosti koje su, kažem, velikim dijelom bile organizirane od strane
Crvenog križa i to najvećim dijelom izvan Zagreba su manje zajednice, uglavnom je Crveni križ bio taj koji je nosio većinu aktivnosti, odgovora, i kako su bili dio stožera civilne zaštite. Međutim, svjedočili smo, već ste to spomenuli, i velikoj pojavi i brojnih neformalnih grupa. Mi smo kao volonterski centri tu željeli biti neki most, naći se naime i neformalnim grupama nekako kao podrška i pomoć. U ovom dijelu ipak organiziranje aktivnosti na najsigurniji mogući način, najsigurniji i za volontere i za korisnike njihovih aktivnosti, tako da smo nekako vrlo uspješno u mnogim dijelovima Hrvatske ostvarili taj dijalog i iz toga izvukli neke pouke. Trend neformalnih inicijativa također nije samo sad krizni, on se pojavljuje i prije ove krize kad je riječ o volontiranju. Neformalno volontiranje je u porastu, puno se o njemu govori i vjerujem da će nam i ova kriza dodatno pomoći razumjeti te trendove i na neki način vidjeti kako ćemo u toj situaciji najbolje napraviti taj kolaž i suradnju između formalnog dijela, odnosno dobro organiziranog formalnog dijela civilnog društva i rastućih neformalnih inicijativa. Upravo zbog svih ovih trendova koji su nešto širi od same pomoći ugroženima u krizi, ja mislim da je jako bilo važno istaknuti, i to smo se mi trudili i na europskoj razini i evo i ovdje u Hrvatskoj, dakle kroz stupali prema vani, kako smo komunicirali i sa našim volonterskim centrima, ali i sa brojnim drugim suradnim organizacijama i volonterima, jeste reći kako je naravno važno upravo za nas poticati volontiranje u dijelu promicanja solidarnosti i društvene jednakosti, upozoravati na jednakost, upozoravati na marginalizaciju i diskriminaciju, zahtijevati transparentnost i poštivanje ljudskih prava, pokušati očuvati demokraciju, jer krize su, kao što znamo, također plodno tlo za, i što možemo i svjedočiti naravno i u Europi, za brojne nedemokratske poteze. Dakle, također smo pozivali organizacije da dijele svoje specifične stručnosti sa drugim organizacijama, jer je to nekako bilo važno u ovom dijelu povezivanja i postizanja neke sinergije, pa onda i nekog jačeg. Na taj način se nama činilo da je to najbolji put za zapravo neki doprinos zdravlju, vitalnosti i otpornosti u društvu. Ali ponavljam, ovo će, nadam se, ako nije do sad, ovo će, nadam se, potvrditi i dati jedan dodatni argument za promišljanje kako politiku razvoja civilnog društva i volonterstva možemo učiniti važnijom, odnosno možemo ipak pomaknuti s margine malo više prema fokusu interesa. Za to će se vjerojatno trebati dogoditi još i neki drugi mehanizmi koji će dodatno to učvrstiti. O tome možda mogu reći još nešto na kraju. Ali čini mi se važno pogledati ovo da, evo, unatoč i krizi, dakle i ovoj epidemiji, i vrlo neizvjesnoj ukupnoj financijskoj situaciji, unatoč i neko našoj svakodnevici koja nas doista ponekad može dovesti u stanje pitanja vrijedi li to sve, mi evo ipak uspijemo okupiti neku živu mrežu, živu društvenu mrežu koja je zapravo građanskog angažmana i solidarnosti, koja nam evo pokaže da vrijedi. I to je taj neki kapital koji je zapravo jako važan. Još bih možda htjela reći, kad je riječ o zagovaranju onog što nam predstoji, da smo mi na europskoj razini upravo izdali jedan dokument kojim tražimo promjenu brzine na putu kao povratku. Promjenu brzine u nekim politikama koje će podržati razvoj volonterstva, koji će nam dozvoliti da u budućnost pogledamo tako da vidimo što smo to do sad propustili učiniti, pa ako ne zbog onog što nismo na neki način primijetili do sad, a ono sad bi bilo doista teško izignorirati, koliko su volonteri podržali humani odgovor na ovu krizu. Naime, ova je situacija doista nezabilježena do sada. Cijeli svijet je stao u jednom trenutku da bismo sačuvali živote najranjivijih. Ja mislim da je to jedan vrlo važan i do sad nezabilježen zapravo izraz solidarnosti.
Ali u isto vrijeme ne smijemo zaboraviti da solidarnost je jedna univerzalna vrijednost i da ne bismo trebali birati prema kome ćemo biti solidarni. Solidarni možemo biti samo prema našima, pod navodnike. Ali solidarnost je univerzalna vrijednost i zapravo je jako važno o njoj razgovarati. Meni je drago da ona danas u naslovu ovog panela. Ne mislim da puno o njoj razgovaramo. Čini mi se da je u posljednjih nekoliko godina doista je vrlo korišten pojam, odnosno narativ. Nalazi se u skoro svim važnijim dokumentima Europske unije, ali nisam sigurna koliko je do kraja razumijemo i prakticiramo i nadam se da će nam i ova situacija otvoriti taj prostor za široku razgovor o tome kako, na koji način primjenjujemo i u kojim sve dijelovima možemo primijeniti solidarnost. Naime, koliko uopće... Ja bih samo, oprosti, molim te, ja bih samo podsjetila da smo mi još 15 minuta do nekog planiranog našeg kraja, pa evo, ako možemo polako dati priliku i našim onima koji nas gledaju da postave pitanja. Da, može. Slobodno završi. Ja bih samo zapravo kratko završila s time da željela bih naglasiti ono što mi se čini jako važnim za budućnost kad razgovaramo o volontiranju i kad razgovaramo o civilnom društvu. 3 komponente mi se čini važne. Jedno je da ni civilno društvo, ni volontiranje samo po sebi nije vrijednost. Da bi bilo vrijednosti, da bismo mogli najbolji mogući način iskoristiti za održivi razvoj, onda je važno prikloniti je vrijednostima otvorenih demokratskih društava, dakle, i upravo ovih solidarnosti, aktivnog građanskog angažmana koji se onda bori za društvo socijalne jednakosti, društvo koje će biti solidarno prema najmarginaliziranim skupinama, tako da u tom smislu to mi se čini jako važno. Taj širi okvir u kojem djelujemo trebalo bi ga više isticati i u svakodnevnom narativu, ali i u našim formalnim postavkama kad govorimo o politikama koje podržavaju razvoj. Druga stvar koja mi se čini jako važna je kako ćemo mjeriti razvoj, odnosno hoćemo li ga mjeriti ipak drugim metrom nego što smo do sada mjerili, hoće li u budućnosti indikatori poput kvalitete naših međuljudskih odnosa, poput stope društvenog angažmana, poput toga koliko su ljudi spremni volontirati, koliko vjeruju u bolju budućnost, hoće li oni postati važno mjerilo društvenog razvoja. Ja se nadam da hoće. U onom trenutku kad oni postanu važno mjerilo, u tom trenutku nadam se da će i politika razvoja volonterstva i civilnog društva biti zapravo važnija. I ovaj lokalni razvoj i otpornost zajednica mi se čini važno za još jedanput naglasiti. Civilno društvo i volonteri bi doista trebali biti i u srcu tog plana razvoja na lokalnoj razini. Hvala lijepo, hvala Lejli. Mislim da ona nekako sumirala sve ono što smo mi htjeli reći današnjom raspravom, ali naravno svakako bi željeli čuti i naše vjerne predstavnike udruga koji nas slušaju na ovoj raspravi. Ja za sada u našem prostoru za chat ili čevrljanje nisam zaprimila niti jedno pitanje, ali sad otvaram prostor za one koji nas slušaju ako žele postaviti pitanje ili nešto komentirati. Pa izvolite. Ako nema posebnog interesa za uključivanje sa svojim komentarima, ja bih zamolila naše paneliste da prije kraja nadovežu se sa svojim završnim porukama na ovo što nam je, čini mi se, Lejla dobro rekla, na koji način u uvjetima u kojima živimo i radimo i za koje zapravo, znači ovim novim uvjetima za koje ne znamo do kada će trajati, organizacije civilnog društva, one u kojima oni rade, ali općenito civilno društvo može pridonijeti solidarnosti u praksi i što se treba osigurati da ta solidarnost odgovori na sve izazove. Pa evo, pozivam paneliste ako imaju potrebu da nam se još kratko pridruže u svojim završnim porukama.
Moram priznati da ja vas nikoga ne vidim, trenutno vidim samo Mariju, pa ne znam jeste li tu, nadam se da jeste, niste se odjavili, pa izvolite. Evo, Miljenka. Ne, Katarina se javlja. A Katarina se javlja, može Katarina, ne vidim nikoga, pa Katarina slušamo. Čujem ja vas, nažalost izgleda da tehnika ne da se vidimo, ali dobro da se čujemo. Meni je bilo zanimljivo čuti sva ova iskustva, nije lagano, ali puno toga se može i u ovim teškim situacijama napraviti. Zapravo činjenica da nikome trenutno na svijetu, niti jednom, svima je teško, a to kakve će posljedice ove cijele situacije biti za pola godine, godinu, 2, 3, to ćemo tek vidjeti. Ono što se meni čini ključno, dakle, udruge su pokazale da imaju ideja, da imaju i snagu u teškim situacijama dati nove programe za svoje korisnike, biti tu za svoje korisnike iz raznih dijelova civilnog sektora. Međutim, da bi udruge u svemu tome dobro funkcionirale, mislim da je jako važna komunikacija sa nadležnim institucijama. Dakle, mi možemo razumjeti da konkretno, mislim, moramo planirati. Mi ipak sve ovo provodimo na osnovu nekih programa, projekata koje želimo provesti, sa ciljevima koje imamo, sa grupama kojima se želimo baviti. Nama je, recimo, jedna od ključnih stvari to da prilagođavamo filmove za djecu s oštećenjima. To radimo svake godine, jedini smo inkluzivni festival filmski takve vrste i ne odustajemo od toga ni dalje. Međutim, da bi mi to mogli nastaviti raditi, mi stvarno trebamo informacije o natječajima, hoće li ih biti, neće li ih biti. Dakle, razumijemo da ih možda neće biti nekih. MEZO još nije raspisao natječaj, ima nekih drugih institucija, ali barem da onda ovu dio te neizvjesnosti, da nam je lakše planirati. Dakle, mislim da stvarno, da bi mi mogli nastaviti sa svojim radom, treba nam malo više informacija od institucija koje su do sada u određenom ritmu raspisivale natječaje i isto tako podržavale sve naše programe. Tako da taj neki dio mi se čini dosta važan, jer neizvjesnost je velika, pa ajmo onda barem sa nekom dobrom komunikacijom i pravovremenim informacijama pokušati manjiti. Hvala. Evo, ja bih sad, ako ste me već prozvali, dakle, ja bih, s obzirom da smo ovdje na poziv Ureda za udruge za razvoj civilnog društva, koje koordinira Savjet za razvoj civilnog društva kao jedno od glavnih tijela upravo te komunikacije između tijela državne vlasti i udruga. Smo mi imali dosta nezgodnu situaciju za vrijeme korone koju nismo spominjali, a to je da se upravo su se članovi savjeta mijenjali. U tom periodu dogodila se jedna sjednica novog savjeta koja se dogodila u ovim izvanrednim okolnostima na koju nisu mogli doći svi članovi, odnosno zamjenici članova savjeta, i da je ova kriza isto tako pokazala da je ta komunikacija sama po sebi fragilna i da ta komunikacija nije zadana, da se na toj komunikaciji treba vrlo svjesno i vrlo aktivno raditi i da u toj komunikaciji tijela državne uprave u stvari pokazuju da su puno manje zainteresirane za komunikaciju od organizacija civilnog društva. Ja moram ovdje reći da organizacije civilnog društva već godinama dokazuju svoju svrhu, svoju korist, svoju vrijednost i da proces prepoznavanja te vrijednosti ide jako sporo. Ja se nadam da će nam COVID pomoći da tijela državne uprave malo bolje vide, ali sudeći po tome kako trenutno radi Savjet za razvoj civilnog društva, nisam veliki optimist. Dakle, ja bih ovdje uputila apel tijelima državne uprave i svima onima kojima je zadatak da prate šta rade udruge
i u tom smislu uputila apel Uredu za udruge da još više kroz ovakve, ali i kroz druge sadržaje facilitira tu komunikaciju između udruga i države, da ta tijela ne samo da prepoznaju šta udruge rade, nego da se u stvari upute u to šta je svrha tijela državne uprave koja trebaju podupirati udruge. Znači, ja bih htjela da postanemo svjesni da smo stalno u diskursu u kojem se mi pravdamo i opravdavamo svoje postojanje, dok druga strana, znači naši partneri koji trebaju osigurati nama održivost i nekakvu stabilnost i sigurnost, su vrlo često inertne. Pa evo, mislim da ne ispadne ovdje da je sve, za sve kriv COVID, nije. Za neke stvari smo krivi i sami. I ja bih htjela da, evo, komunikacija između organizacija civilnog društva i drugih partnera, državnih partnera i lokalne uprave naravno, kroz ovo se možda intenzivira. I mislim da u savjetu je to jedno prirodno mjesto za takvu komunikaciju, međutim i taj savjet je u ovom trenutku pod velikim udarom krize, pa bi možda bilo, kažem, ovo je možda mjesto da se spomene da ti mehanizmi podrške udrugama bi se trebali ojačati i oni sami bi se trebali ojačati. Evo, toliko. Hvala. Hvala Miljenka. Ne znam je li gospodin Mile nam želi još završno se obratiti sa svojom porukom. Ja vas ne vidim pa nemam povratnu informaciju. Ako ne, Leila, je li ti još želiš ili Marija završno? Imamo li Mariju? Imamo, jest tu sam. Evo, da, ja bih se samo htjela zahvaliti za sudjelovanje i evo nekako mislim da u ovakvim situacijama, i Leila je to već govorila i prije, mislim da zaista u bilo kakvoj kriznoj situaciji užasno je važna koordinacija, ali mislim da uvijek ima mjesta da se koordinira, da se dogovori i da zapravo organizacije civilnog društva sudjeluju u raznim aktivnostima, raznim stvarima i mislim da je stvarno doprinos svake organizacije vrlo važan i da vrlo je važan zapravo građanima koji su zapravo naši krajnji korisnici i njima je nekako, vjerujem, koliko čujem od mojih prijatelja, zapravo jako značila ta uključenost svih koji su se trudili pomoći na bilo kakav način, tako da uz to i evo još jednom, kao što je Leila govorila, veliko hvala svim volonterima koji su bili, nevažno su bili u Crvenom križu, su bili u drugoj organizaciji. Mislim da je svaki doprinos bio zaista važan i velik, pogotovo za one ljude kojima je pomoć bila najpotrebnija. Hvala Marija. Leila. Ja ću samo dodati na ovo sve što sam rekla, zapravo se doista nadam da će nam ovo poslužiti, afirmirati opće dobro i svijest o našem zajedničkom dobru, a jednako imamo pravo sudjelovati u tome. Hvala i to je zapravo bila namjera organiziranja ove virtualne rasprave koja je bila i na neki način je, neću reći uvod, ali prethodnica sutrašnjoj raspravi koju također organizira Ured za udruge, vezano je za predstavljanje programa podrške za organizacije civilnog društva u kontekstu pandemije te mogućnosti financiranja aktivnosti organizacija civilnog društva iz EU fondova u razdoblju 2021-2027. Gosti na toj, odnosno panelisti na toj sutrašnjoj raspravi, pored ravnateljice Ureda za udruge gospođe Helene Beus, bit će i upraviteljica Nacionalne zaklade za razvoj civilnog društva Cvjetana Plavša-Matić, iz Zaklade Solidarna Marina Škrabalo, zatim predstavnik Ministarstva kulture i medija,
Vicko Mardešić kao predstavnik Ministarstva rada, mirovinskog sustava, obitelji i socijalne politike, te Ana Odak ispred Ministarstva regionalnog razvoja i fondova Europske unije. Moderatorica rasprave bit će moja kolegica Saša Šegrt iz Ureda za udruge i nadamo se da ćemo sutra dobiti odgovore na neka od ovdje zaista jasno postavljenih, definiranih pitanja koja vas zanimaju i muče i pozivam vas da se također prijavite za sudjelovanje u ovoj virtualnoj raspravi, da je pratite, da vidimo u kojoj mjeri će on dati odgovore na ova pitanja i meni na kraju ostaje da se vama svim panelistima zahvalim na zaista iznimno kvalitetnom doprinosu. Sve vaše komentare i pitanja smo pažljivo poslušali, uzeli ih u obzir i nadam se da u budućem razdoblju ono što Ured za udruge bude mogao učiniti, da će učiniti da se ova solidarnost u praksi koju imamo, ova pitanja koja je Miljenka postavila vezana za djelovanje Savjeta za razvoj civilnog društva kao tijela resorno nadležnoga za unapređenje komunikacije između tijela državne uprave, ali ja bih rekla i lokalne samouprave sa organizacijama civilnog društva. Sve ovo što je Lela govorila za stvaranje podrške infrastrukture za djelovanje volontera i općenito općeg dobra koje promoviraju organizacije civilnog društva, da će biti nešto o čemu ćemo u budućem razdoblju zaista staviti fokus na to i u radu Ureda za udruge, ali i u radu svih javnih tijela koja nemaju alternativu nego surađivati s organizacijama civilnog društva. Još jednom hvala svima. Čini mi se da nam dobro ide korištenje ovih alata za virtualne sastanke, ali ja osobno, a nadam se da i većina vas, prednost daje onom komuniciranju uživo i nadam se da nećemo morati dugo čekati da se vratimo na ono naše dobro staro organiziranje rasprava i sastanaka gdje možemo zaista jedni drugima u svakom trenutku gledati u oči i govoriti ono što želimo i mislimo. Hvala vam lijepo i do slušanja i doviđenja.